Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje i emisije Agape. Dragi naši gledatelji na YouTube kanalu Agape RTV, dobro nam došli. Ovo će biti emisija koja će sigurno kod vas mnogih izazvati interes, ali i poštovanje. Gost naše emisije je uvaženi i istaknuti sveučilišni profesor, vrhunski znanstvenik, poduzetnik, dr. Gordan Lauc. Živi i djeluje u Zagrebu. Poznat je dr. Lauc po tome što je slobodno iznosio svoje misli i što je najvažnije, gotovo u svim procjenama, bio je u pravu. I onda kada je medijski pobačen, kad je doživljavao napade, kad mu je čak urednik jednog dnevnika kazao da je idiot, u konačnici se uspostavilo ne samo da on nije idiot, nego čovjek koji je genijalno govorio o onome što se događa. Zato ćemo u ovoj emisiji razgovarati s njime o vrlo važnim temama, a one su sljedeće. Zašto stoji teza koju on govori da je više ljudi umrlo od mjera koje su bile nepotrebne nego li od samoga virusa? Ne niječe virus, nego kaže da je strah bio uzrok drugih smrti. Zašto su novac i interes vodili svu ovu priču? Zašto dr. Lauc smatra da imamo mi dva lobija, ključna dva lobija, medicinski lobi i pravni lobi? Kako ćemo se obračunati sa neznanjem? Kako zapravo vratiti povjerenje u liječnike, u znanstvenike? Sve su to pitanja u koje ćemo govoriti u ovoj emisiji. Dr. Lauc zalaže se za slobodu izbora. Nikako ne prihvaća prisilu cijepljenja, dapače kaže da je zločin cijepiti one koji su preboljeli virus, a isto tako jako nepotrebno cijepiti djecu i mlade. Zagovara eventualno cijepljenje starijih osoba, ali uz njihov osobni pristanak. Gospodin Lauc je doktorirao znanost, redoviti je profesor, završio je biokemiju ili molekularnu biologiju. Pozdravljamo u našoj emisiji gospodina Lauca i radujemo se ovom jednom otvorenom i nadamo se plodonosnom razgovoru. Gordane, znam da imate puno obveza i hvala vam u ime naših i slušatelja i gledatelja da ste pristali biti dio našeg programa. Hvala na pozivu. Kako se osjećate, kako uspijete naći vremena onoliko toga i prokomentirati, napisati, a znamo da radite na širokom polju djelovanja? Pa, vrijeme je najveći problem. Naravno, to je ono što nam je limitirano, što ne možemo promijeniti. Moja je sreća da imam fantastičan tim ljudi koji odrađuje najveći dio posla i ja njima zapravo uglavnom delegiram stvari i ne radim mikromanagement. Tako da nešto što izgleda da sam napravio ja, zapravo često su napravili u velikoj mjeri i neki drugi ljudi. Evo, uvaženi profesore, kako uspijevate izdržati u javnosti? Nije zgodno svaki dan otvoriti portale, neke medije i vidjeti piše o vama. Kako se vi nosite s njim? Lakše je neko biti po strani, ne biti u centru pozornosti, središtu. Da, ja ne volim ovu pozornost, mada moram priznati da u zadnje vrijeme je puno manja, osim ovoga prije nekoliko dana, ne znam šta se dogodilo, uglavnom me sad puštaju na miru i ne prenose sve što kažem. Puno lakše čovjek može raditi kad nije pod povećalom nego kad je stalno pod nekim povećalom. Da. Evo, kako je to moguće da je u novinama, na naslovnicama i na nekim portalima osvanulo ono kao Lauc povukao najviše novaca iz europskih fondova, a drugo kažu da ste vi izjavili da nije bilo ovih epidemioloških mjera, da ne bilo ni rata u Ukrajini. To su neki spinovi očito. Što se tu zbiva? Pa, ja mislim zapravo su to dvije potpuno točne stvari. Znači, da nije bilo ovakvog odgovora na pandemiju koji je svijet doveo u totalnu krizu i
stanje da je pola ljudi ono doslovno ludo, da su vlade naučile da mogu manipulirati medijima apsolutno, da imaju potpunu kontrolu. Ja vjerujem da ne bi bilo rata u Ukrajini, da bi svijet bio drugačije posložen i da jednostavno do toga ne bi došlo. Nitko to naravno ne može znati, ali kad imate tako veliku perturbaciju kao što je globalna kriza koja je trajala 2 godine, potpuno je sigurno da toga nije bilo, da bi danas stvari bile drugačije nego što su sada. Sad, da li bi možda rat u Ukrajini počeo godinu dana ranije? Ne znamo. Možda ne bi nikad počeo. Ali sigurno naš odgovor na pandemiju je promijenio svijet i bilo bi bolje da smo to radili drugačije. Da, ajde prije nego pređemo na ove, rekao bih, tako vruće i aktualne teme, malo ćemo vas upoznati, jer naši slušatelji vole onako čuti ono ljudsku priču. Vi ste podrijetlom ili tako živili ste u Osijeku, sad živite u Zagrebu. I kako je vaše bilo djetinjstvo, gdje ste odrastali i što mogu znati slušatelji, što je za javnost, evo onako o vama, bez neke lažne skromnosti? Znači, ja se osjećam Osječaninom, ja sam odrastao u Osijeku. Moj tata je 1941. došao u Osijek, on inače u Hercegovini rođen. I u Zagreb sam došao 1988. na studij. I iako sam evo u Zagrebu već koliko, 34 godine, ja ću da se uvijek reći da sam Osječanin. Ja mislim da je to bilo jedno sretno vrijeme, ali svačije djetinjstvo je bilo sretno vrijeme, neovisno kada, tako da ne treba tome dati političku konotaciju. I ja sam, ne znam, čitav život bio, uvijek sam žurio. Ja sam srednju školu završio u 3 godine. Fakultet da, sam završio sam pročitao, u 3 kola. Ja, je li istina da ste 3. i 4. razred završili u 1 godini? To sam negdje pročitao. Da, ja sam 3. i 4. razred završio u 1 godini zato što sam planirao nakon 3. razreda otići godinu dana u Ameriku. I onda kako nisam htio imati komplikacije oko nostrifikacije diplome, ja sam rekao ajmo mi ta 2 razreda riješiti u godinu dana, to sam prvo polugodište sam završio 3., a drugo polugodište 4. Da, to je nešto baš onako posebno. I kasnije ste se odlučili, vi ste zapravo završili biokemiju i molekularnu biologiju, ili tako, ili još što god, što ne znam. Da, studij je bio molekularna biologija. To je jedan relativno novi studij koju, evo smo i bilo 5. generacija na PMF-u, koji je bilo jedno novo područje u to doba, jako zanimljivo, atraktivno. I mene je zapravo u tom smjeru uputio jedan stari profesor kemije. Ja sam kao srednjoškolac išao na natjecanja iz kemije. Bio sam 2 puta prvi u Hrvatskoj iz kemije u srednjoj školi. I onda me je jedan od tih profesora odveo pokazati fakultet. I onda kad mi je pokazao fakultet, nisam bio previše impresioniran. Kemija mi se uvijek činila više znanost početka 20. stoljeća, a ne 21. I onda mi je on rekao, vidi, ali ima jedan novi studij koji između kemije i biologije, to je molekularna biologija, kao to bi bilo za mene. Ja sam otišao to studirati i ostao u tom području do kraja. Da. I onda javnost vas najviše upoznaje od kad je, eto, možemo li mi uopće kazati da je bila ova pandemija u pravom smislu riječi ili je i to nabildan pojam? Znači, mi smo sigurno imali novi virus koji se pojavio i to uopće nije bezazan virus. Znači, taj virus je ubio puno ljudi. Ja osobno sam još u srpnju 2020. godine dosta teško prebolio taj COVID. Bio je tipičan, znači ja nisam imao upalu pluća za razliku od većine drugih. Ja sam upalu svega imao i iz osobnog iskustva reći ću to nije virus koji ne postoji, to nije blagi virus. No, nažalost, naš odgovor je bio malo previše paničan i vjerojatno bi bilo bolje da smo mudrije kao planeta odigrali ovu pandemiju. Vi ste bili neko član savjeta vlade. Kako ste došli u taj savjet ili to se biralo politički ili po stručnosti? Vjerojatno ste vi po stručnosti tu došli, kad kažete da ste apolitična osoba. Znači, ja već koliko, 5 godina vodim nešto što se zove Znanstveni centar izvrsnosti u personaliziranoj medicini, što je jedan od 10 centara izvrsnosti u Hrvatskoj, 3 u području medicine imamo, i vodim jedan veliki centar kompetencija u molekularnoj dijagnostici. Znači, područje
epidemiologije, područje personalizirane medicine i usko područje moje stručnosti. Oni su mene uključili u savjet zato što su znali da je moja istraživačka grupa jako aktivna u tom području. Mi smo tu među najjačima sigurno u Hrvatskoj i u svijetu smo priznati. I kada sam postao možda čak previše glasan u tom periodu, oni su me pokušali malo ušutkati tako što su me stavili u savjet i da onda više pričam u zatvorenim krugovima, a ne u medijima. Kako to mislite da ste bili preglasni? Znači li to da je unutar tog stožera bilo cenzure i zabranjenih tema? Nije bilo cenzure i zabranjenih tema. Znači ja mislim da je Hrvatska država doista imala iskreni pristup na početku pandemije i da su oni okupili grupu ljudi koji o tome nešto znaju i doista nas je vlada slušala. Znači ja nisam nikad prije u mojih 30 godina karijere vidio da će premijer ili neki ministar 2 do 3 sata slušati znanstvenike. A na našem svakom sastanku savjeta je doista bio i ministar i premijer i ključni ministri i doista su slušali što mi govorimo. Tako da vjerujem da je namjera bila iskrena i zapravo ja ne mislim da je Hrvatska toliko loše odigrala tu cijelu priču. Mi smo od većine planete zapravo kroz pandemiju prošli mudrije. Da. I onda gdje u biti sjećate se počela ta teškoća i kad ste vi postali na neki način uteg ili smetnja tom stožeru koji je očito iznosio jednoobrazne informacije? Ne bih rekao da sam ja postao uteg ili smetnja stožeru. Znači, mi smo se razišli oko COVID potvrda. Uh-huh. Znači, ja sam vrlo jasno još od ljeta prošle godine bio protiv uvođenja COVID potvrda u bilo koju sferu, osim ono što je Europa ih originalno uvela, a to je da možemo lakše prelaziti granice. I to je dugo vremena bio stav vlade da se upotreba tih potvrda neće koristiti kao mehanizam prisile na cijepljenje. Ali onda negdje tijekom ljeta 2021. godine i početkom jeseni su određeni lobiji, primarno kroz Ministarstvo zdravstva, izgurali potvrde kao metodu pritiska na ljude da se cijepi. I kada je najavljeno uvođenje potvrda u javne službe, ja sam najavio da ću se povući iz savjeta. Napisao sam uredu premijera da ja ne mogu biti dio tijela koje to uvodi, na što su me zamolili da ne izađem. Ja sam rekao, dobro, ja neću izaći, ali ja neću šutjeti i nećete me dugo moći zadržati u savjetu. I 2 tjedna kasnije je premijer rekao da više ne želi slušati to što ja govorim. Da, evo vidimo da se te COVID potvrde u cijelosti još uvijek nisu izbrisale, dokinule, premda je čini mi se svima sad jasno, pa i onima koji su ih zagovarali, da ne samo nisu polučile uspjeh, nego su doveli do novih kaosa i problema. Znači, COVID potvrde su najveća pogreška koju je Hrvatska država napravila. To, nažalost, nam neće priznati oni koji su to napravili, ali problem COVID potvrde je bio da je ona zamišljena u trenutku kad smo mislili da ljudi koji su cijepljeni ne mogu biti zaraženi. I da ćemo pomoću potvrde jednostavno pojednostaviti život ljudima, neće se morati stalno testirati, dobit će potvrdu ili je cijepljen, ili je prebolio, ili se testirao. No već u ljeto prošle godine smo vidjeli da cijepljeni mogu biti zaraženi. I onog trena kada cijepljeni u velikoj mjeri može biti zaražen, COVID potvrda postaje opasna. I pogotovo kad smo ih uveli u zdravstveni sustav, ono što se dogodilo, mi smo sve one koji su cijepljeni smatrali sigurnima, iako danas znamo da oni nisu bili, testirali smo jedino necijepljene i svi oni netestirani, cijepljeni su unijeli virus u bolnici, imali smo jako puno ljudi koji su se zarazili nakon što su ušli u bolnicu. To nije samo hrvatski problem, to se događalo svuda po svijetu. Postoji istraživanje, znamo, od 30 pa do preko 50% svih zaraženih da su zapravo zarazili nakon, svih hospitaliziranih zaraženih, su zarazili nakon što su već ušli
u bolnicu. I to je strašno jer to je trenutak kada se ne želite zaraziti. Znači ako ste u bolnici, znači da ste bolesni, da vam nešto nije dobro i tad ne želite pokupiti još jedan nebezopasni virus i to je nažalost bila velika pogreška i nažalost to je izlobirano od strane ljudi koji su profitirali od toga. Što to znači profitirali? Mislite sa materijalno ili su neki drugi interesi bili u prvom planu? U vrlo veliki materijalni interes su ovdje bili u igri. Znači, ja sam veliki pobornik cijepljenja. Ja sam podržavao cijepljenje čitavu svoju karijeru, zato što je cijepljenje uvijek bilo mehanizam očuvanja zdravlja ljudi. U ovoj pandemiji cijepljenje je postalo izvor ogromnog profita. Znači, čak i giganti tipa Pfizera, njemu je to jedno cjepivo postalo 40% prihoda. Ostvarili su desetine milijardi, prošle godine 37 milijardi dolara prihoda sa iznimno visokom profitnom maržom. I onda su to cijepljenje od doista revolucije u medicini koja je spasila puno života, a i ovo cjepivo protiv COVID-a je spasilo puno života starijih i rizičnih, nažalost pretvorili u izvor profita i profit koristili za lobiranje. Znači, Europska komisija je potpisala ugovor da će kupiti 10 doza cjepiva za svakog od nas. To i za nas u Hrvatskoj ona potpisala. Znači, mi imamo ugovor da ćemo kupiti 10 doza cjepiva po stanovniku. Šta ćemo s tim raditi? Je li to na neki način onda ucjena suverene države ili vlade ili stožera da se nešto mora? Je li to zapravo bila neka svjetska priča? Znači, to je na globalnoj razini. Znači, proizvodnja je globalna, marketing je globalni i teško je znati šta se točno dogodilo. Ali recimo da ja vodim kompaniju koja zarađuje 37 milijardi dolara, ja bih sigurno usmjerio 1, 2, 5 milijardi dolara prema Europskoj komisiji, prema Bijeloj kući, prema njihovim ključnim savjetnicima i osigurao da zaradim još nekoliko desetaka milijardi dolara. Tako da, nažalost, biznis i zdravlje su se tu previše pomiješali. Ovo što govorite, gotovo se nije smjelo govoriti, jer mi znamo kad je buktila brojka o broju zaraženih i tako dalje, ono kao da se nije smjelo propitivati. Zašto smo mi, vi ste znanstvenik i znate da znanost ne može postojati ako ne propituje, ako ne istražuje, ako ne dovodi zapravo pod sumnju. Sumnja je, recimo tako, izvor znanosti i novih dostignuća. Zašto se došlo do tog paradoksa da su oni koji su propitivali proglašavani šarlatanima, pseudoznanstvenicima, ljudima krivih namjera i tako dalje? Pa to je zato što smo ugrožavali te ogromne prihode. Znači, dvije su kategorije ogromnih prihoda, nepoštenih prihoda u pandemiji. Jedno je PCR testiranje. Znači, Hrvatska je plaćala druge najskuplje PCR testove u Europi, u Europskoj uniji. I mi smo potrošili milijarde kuna na PCR testove, koji realno nisu spasili nikoga, nisu promijenili tijek epidemije. A radili smo ih primarno zato što o tome koliko ćemo i kada testirati, odlučuju ljudi koji doslovno te testove prodaju. Znači, imamo situaciju da ravnatelji Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, ravnatelji nekih bolnica sjede i odlučuju koliko ćemo testova raditi koje prodaju oni. Znači, to je izravni sukob interesa. To je totalno nedopustivo. To je nedopustivo u bilo kojoj kategoriji društva da osoba koja odlučuje gdje će otići državni novac, odlučuje toliko i toliko novca će otići k meni. Nažalost, mi imamo tu situaciju. Da. Pa može li se tome stati na kraj? Vidi li se ta činjenica ili mi moramo ovako praviti emisije o onome što je tako očito, da zapravo biznis, novac, tokovi novca upravljaju sa ljudskim glavama, to znači i ovim mjerama? Znači, mi smo mala država. Znači, jako teško je u Hrvatskoj voditi globalnu politiku. I to što se događa kod nas, isto tako događa i u drugim zemljama. Znači, ako sad neko kaže, pa ne može Hrvatska toliko testirati, zašto ljudi koji prodaju testove odlučuju o tome, onda će oni reći, čekaj malo, ali Austrija testira 10 puta više od nas.
što je istina. Tako da taj problem je na globalnoj razini. Tako da je, mi smo potrošili 2 i nešto milijarde na PCR testove, Englezi su potrošili 100 milijardi, Austrijanci još više, Kinezi sad troše više. Evo baš sam čitao jučer da se u Kini počinju buniti zato što testiranje guraju opet firme koje prodaju testove. Nevjerojatno. Nije nevjerojatno. Ono što je nevjerojatno što mi to dopuštamo. Znači, nevjerojatno je što... Što možemo, evo, profesore, vi reagirate, što možemo učiniti? Znamo da su bili i veliki prosvjedi koji su došli ono na neki način, da su ljudi proglašeni luđacima, premda je bilo na trgu Bana Jelačića u Zagrebu 50.000 ljudi. Znamo da je i kolumnist Ristić pisao da su tu bili ljudi različitih usmjerenja, političkih pogleda, vjerskih ili ateističkih pogleda, ali to se prešućivalo. Znači, Ne možete puno promijeniti. Nažalost, ne možete puno promijeniti, jer prvo, mi smo mali, a drugo, u našem društvu postoje 2 nedodirljiva segmenta. Jedno je medicina, a drugo je pravo. Znači, ako taknete u medicinski lobi, oni će vam uvijek pronaći bolesnu mamu, tatu, strica, ujaka i ušutkaće vas. Ako dirnete u pravni lobi, oni će vas rušiti na Ustavnom sudu. Tako da, sa ta dva lobija se ne možemo tući i sve što se može napraviti, barem što sam ja pokušavao napraviti, kroz šta službene, šta javne istupe, učinite da u Hrvatskoj bude malo manje loše nego što je drugdje. I mislim da smo to uspjeli. Zapravo u Hrvatskoj, evo do ovih dana, Hrvatska imala među najblažim mjerama u Europu, svo vrijeme. I ucjene na cijepljenje mladih, djece su bile manje nego u drugim državama. Sada, nažalost, se zapravo u Hrvatskoj nitko ozbiljno više ne bavi COVID-om i sad je to sišlo na razinu praktično epidemiologa koji odlučuju o svemu, a epidemiolozi su ti koji neće nikad pustiti da ovo prestane, jer su oni po prvi puta u povijesti postali važni i prvi put u povijesti zarađuju ozbiljne novce i oni će to zadržati koliko god dugo mogu. Kad vi susretnete neke te koje spominjete, je li vas oni zbog toga preziru kad vi kažete da oni zapravo u biti zarađuju na ljudskoj nevolji? Pa oni ne vole što ja to govorim, ali oni znaju da je tako. Znači, oni bi radije da se o tome ne priča, ali ja nisam rekao ništa što nije točno. Da. Tako da, ja nemam problema, znači ja sa članovima stožera i savjeta dobro komuniciram. Dobro se sjećamo mobinga koji je bio i u javnosti, pa i prema nekim liječnicima koji su iznosili drugo mišljenje, prema znanstvenicima, pa i članovima crkve koji su drugačije mislili, ono kao da su oni krivi za nečiju smrt. Zašto smo dopustili takvo jedno stanje gdje se nije smjelo slobodno misliti, slobodno govoriti? Znači li to da mi zapravo nemamo uopće slobodu, da je ona zapravo samo pojam za koji se moramo svaki dan grčevito boriti? Pa, to su već kompleksna filozofska pitanja u kojima ja doista nisam stručan, ali ono što sam ja sigurno naučio u ovoj pandemiji, a to je da ne možemo vjerovati medijima. Znači, to što piše u medijima vrlo često nije istina i da mediji uglavnom igraju igru za nekoga. Znači, neko usmjerava te medije ili krupni kapital, ili vlada, ili neka politika. I da je zapravo ovo naše društvo vrlo daleko od nekakvog idealnog društva i da nama svima farbaju oči nekakvom demokracijom, izborima, slobodom, ali na kraju se dogodilo da zemlja koja najviše priča o slobodama tipa Amerike na kraju završi u najgorim diktaturama, zabranama ili u Kanadi, ovo što se u Kanadi događalo, da ako uplatite donaciju za protest vozača kamiona, vam blokiraju račun u banci. Strašno, nezamislivo strašno. Da, na neki način ta propovjedana sloboda i ljudska prava, sve je to stonirano, blokirano i ljudi su ostali jednostavno nezaštićeni. A 21. stoljeće, svi pričamo o slobodama. Čudno.
Ne znam, ja se sjećam 80. godina prošlog stoljeća kada smo se smijali atomskim skloništima jer ne može biti rata u Europi krajem 20. stoljeća, pa smo imali naš rat. Sad sam bio doista uveren da nitko nije toliko lud da pošalje tenkove u Ukrajinu. Evo sad gledamo Ukrajini, bombe, tenkovi, avioni. Mi smo postali puno pametniji od prije nekoliko tisuća godina kad smo se tukli toljagama. Dakle, ovo čovječanstvo slabo uči od prošlosti, a nema na neki način bistar pogled naprijed. Ne znam kako vi gledate, evo kao čovjek, vi ste i obiteljski čovjek, imate petoro djece. Je li vas malo onako ljudski strah što će biti s vašom djecom, s vašim unucima? Pa moram priznati da nije. Aha. Jer ja se sjećam svih kritika koje je moja šefica govorila meni i mojoj generaciji. I kako je ona govorila su generacije prije nje kritizirala njenu. I kad čitam, ne znam, Ciceron je govorio da mladi više ništa ne valjaju i ništa ne uče. Tako da, ja ne mislim da svijet ide k vragu, ja mislim da danas živimo bolje nego što smo ikad živjeli na ovoj planeti. I ja vidim kod svoje djece optimizam, nadu, pokušavaju nešto napraviti, promijeniti i vjerujem da će to sve ići dobro, samo jednostavno mi stariji moramo polako napraviti korak dalje, korak nazad i pustiti njih mlade da idu naprijed. Da. Ajde, kad smo govorili o medijima, da preskočimo tu situaciju, bilo je zbilja neugodno gledati pa i slušati ono što je Zoran Šprajc napadao vas i Nenada Bakića, i to na tako nekakav nepristojan način, čak vas je nazvao idiotima. Vi ste na to reagirali kao bit će sudska tužba, ali sad ste rekli da je pravosuđe isto tako umočeno u interes, znači, tako da nema od toga ništa, jel će biti tužba? Ma neće, to je gubitak vremena. Znači, problem je, recimo baš kod njega je problem, što je nevjerojatno promijenio priču u jednom trenutku. Znači, prvo govori jednu i onda se potpuno okrene na drugu priču, onda je valjda kada je, kako je on promijenio u biti stranu, zovimo to stranu ovoj priči, onda je valjda postao radikal i stvarno je svašta pričao. I on baš ono bezobrazno, ružno neke stvari govorio, ali ključno je da, barem ja mislim, da danas većina ljudi vidi šta je bila istina, tko je zastupao neke razumne i normalne stavove, a tko je pokušavao zloupotrijebiti u biti ovu tuđu nesreću za različite oblike osobne koristi. Znači, mi imamo nekoliko ljudi koji su u medijima samo zato što vole sebe vidjeti na televiziji. I onda pričaju ono što je tada popularno. Kad je širenje straha popularno, šire strah. Kad je ne znam, sad smo se prebacili svi na Ukrajinu, pa hvala Bogu više nema toliko širenja straha u medijima, a ja sam od početka pokušavao smanjiti razinu straha i stresa. Strah i stres su najveće štetočine za naše zdravlje. I u najgorim situacijama moramo pokušati biti optimistični i proći kroz teško vrijeme, a ne dodatno dizati paniku i plašiti ljude. I ja sam pokušavao uvijek ljude smiriti, objasniti neke stvari, a ne samo širiti strah i paniku kako bi određene interesne skupine profitirale. Dobro, jeste li jedan put sumnjali u svoje stavove, jer ono, mediji vas napadaju, čovjek koji dobiva nagrade za najnovinara godine, spomenuti Šprajc, govori vam da ste idiot, drugi vas kao velikog znanstvenika proglašavaju pseudoznanstvenikom na neki način. Vi ste bili linčovani, to je istina, jer ja sam pratio jednim dijelom. Kako se osjećati u toj koži? Znači, meni to nije bio problem. Ja to svoje djeci objašnjavam na sljedeći način. Znači, kada odete u zoološki vrt i stanete pred kave sa majmunima, nema toga što taj majmun može napraviti da može mene povrijediti. Znači, ja sam znao da ti ljudi koji to govore, u određenoj mjeri čak niti sami ne misle to što govore. Već oni odrađuju određeni zadatak i pokušavaju, kao u nogometnoj utakmici, oni sad pokušavaju mene suprimirati da ja ne mogu pričati. Tako da, u trenucima kad su me najviše napadali, ja sam znao da sam u pravu i nisam imao problema.
Meni osobno je bilo teško u 10. mjesecu 2020. godine, jer tada nismo znali koliki je stvarni rizik ovog virusa. I na temelju nekih proračuna koje smo radili, moje procjene su bile da on je po prilici ovako kakav je na kraju bio, ali nisam imao nikakvu garanciju. Znači, niko nije mogao biti siguran da sam ja bio u pravu, a ja sam tada jako zastupao neuvođenje previše strogih mjera, da jednostavno moramo kroz to proći kao država i društvo, a da nisam znao hoće li na kraju biti 10 puta više umrlih nego što je bilo. I tek tamo negdje polovinom 12. je meni ono što bi se reklo duša bila mirna, kad smo vidjeli da smo prešli vrh vala i da je ta priča gotova. Jer ne zaboravite, u ožujku 2020. nismo znali ništa. Ništa nismo znali o tom virusu. Imali smo vrlo jaku kinesku propagandu koja je širila strah, gdje su išle procjene da bi moglo biti u Hrvatskoj do ljeta 2020. 20.000 umrlih. Da su se te nekakve brojke... U startu se širila panika. Je, nismo znali ništa. I onda smo počeli skupljati informacije, a kada na brzinu radite istraživanja, dobijate pogrešne podatke često. I recimo, prve pogrešne informacije su bile da se virus širi površinama. Znači da je rizik, jeste li dodirnuli nešto, jeste kupili nešto u trgovini. Ja osobno sam tada isto širio krive informacije, jer sam prenosio to što su pokazivali istraživanja. Kasnije su naučili da to nije važno. Isto tako, neko vrijeme smo vjerovali da su maske jako važne, zato što smo vjerovali da se virus širi kapljično. Kad smo naučili da se virus širi aerosolom, znači kao dim cigarete, od tog trenutka, a to je jesen 2020. već, mi znamo da maske ne vrijede gotovo ničemu, barem ove kiruške. Jedino ozbiljne zaštitne maske neće mogu služiti. Ovo drugo je samo šarada i igrokaz kojim pokazujemo da slušamo ono što nam vladajući govore. Gospodine Lauc, oprostite što vas prekidam, ovdje se možda trebamo zadržati zbog gledatelja i slušatelja. Tko je tu zakazao? Vi ste rekli imamo te epidemiologe i ta struka je to trebala reći kako se virus prenosi. Mislim da su svi virusi na neki način slični ili je tu velika razlika? Nismo valjda iznenađeni virusom. Ne, postoje velike razlike. Znači, postoje virusi koji se šire aerosolom, postoje virusi koji se šire kapljično, postoje virusi koji se šire preko površina. Svi tipovi virusa postoje. Došao je novi virus i nismo znali kako se šire. Znači, mi ne možemo nikoga optužiti što nismo znali na početku. Ono gdje možemo optužiti i struku i politiku, to je da kad smo jedanput nešto novo naučili, oni nisu promijenili politiku. Recimo, ovo što radi velik dio planete, testiranje, izolacije kontakata, samoizolacije, to je dio politike uništavanja virusa, to je zero COVID strategija. Mi kad smo odustali od zero COVID strategije, a odustali smo još na ljeto 2020. svi osim Australije, Novog Zelanda, Kine i još par država, u tom trenutku ta taktika, te metode više nemaju nikakvog smisla. Vi jedino imate logiku pokušati malo usporiti virus prije samog vrhunca i onda ga opet morate potpuno pustiti da se širi. A mi to ne radimo. Mi kontinuirano usporavamo virus. I vidimo, recimo, Hong Kong je žrtva toga. Ne znam koliko pratite Hong Kong. Hong Kong trenutno ima veću smrtnost nego što je bilo kad bilo tko u svijetu imao. Nakon 2 godine lockdowna. Mjere su bile stroge. Stroge mjere. 80% populacije je cijepljeno. Kod njih umire, evo već tjednima, kao da kod nas umire preko 100 ljudi na dan. Zašto? Zato što su kroz 2 godine se nije zarazio niko i sad će se svi zaraziti u svega nekoliko tjedana i imat će najgoru epidemiju. Da, ali evo, što u svemu tome učiniti? Onda smo došli do cjepiva. Malo je na brzinu ipak stvoreno. Ja govorim kao laik, nisam tu stručan, nisam medicinar, ali znamo da nam se uvjeravalo da cjepivo se mora stvoriti 6 do 12 godina, testirati, istraživati. Jedanput se pojavilo cjepivo i prisila, obvezno cijepljenje, gotovo je bilo za vratom. Znači, ovo što se dogodilo da tako brzo imamo
cjepiva, je zapravo jedan veliki trijumf znanosti koja se fokusirala i razvila je nešto što je tamo negdje krajem 2020. godine dobilo takozvano emergency, ono izvanredno odobrenje, zbog toga što je bila pandemija. I u tom trenutku ja bih još rekao da to cjepivo je trijumf znanosti i da smo se zadržali na cijepljenju starih i rizičnih, to cjepivo bi doista spasilo jako puno života sa svim svojim manama. Znači, ovo vektorska cjepiva nisu savršena. I ne mogu biti savršena jer su, kao što ste rekli, razvijena u godinu nešto dana, sa daljnjim unapređivanjem ona bi mogla postati puno bolja. No problem je da je to nova tehnologija od koje još uvijek puno toga ne zna. Je li to ta RMNA? mRNA i vektorska cjepiva, znači ta takozvana nova tehnološka cjepiva u kojima mi doista ne znamo puno. I onda, nažalost, lobi, primarno Pfizerov lobi, jer AstraZeneca je imala jedno vrlo etičko postupanje na način da su rekli da će u pandemiji prodavati cjepivo po cijeni koštanja. I ono je koštalo oko 1,5 do 2 eura. Pfizer je odbio bilo kakvu državnu podršku i rekao mi hoćemo maksimalizirati profit. I oni su bili 10 i više od 10 puta skuplji. I onda u nekom trenutku su rekli, a zašto cijepiti samo rizične, ajmo to proširiti pa ćemo cijepiti i mlade, pa ćemo cijepiti one koji su već preboljeli, pa ćemo na kraju cijepiti i djecu. I za to doista nema opravdanja, nema dokaza koji kažu da je to dobro, to je isključivo bila marketinška odluka primarno Pfizera da želi maksimalizirati profit. Da, i onda se prišlo cijepljenju i na neki način, ajde, prihvatilo se cijepiti rizične skupine, starije osobe, ali vidjeli smo kako se pristupilo mic po mic da se dođe čak do obveznog cijepljenja djece. I o tome se ozbiljno govorilo, nisu to bile samo onako površne priče i slušali smo o tome. Zašto se željelo cijepiti zdravu mladež, dokazano je da olako prebole virus, djeca da nisu imali gotovo nikakvih posebnih teškoća i većih simptoma, je li stvarno toliki taj novac moćan i taj profit da je ljudske mozgove učinio takvima da su htjeli i djecu cijepiti, i mlade, zdrave ljude? Znači, Pfizer je prošle godine od cjepiva zaradio 37 milijardi dolara. Prema nekim objavljenim procjenama, profitna marža je između 90 i 95%. Znači, oni su imali više od 30 milijardi dolara za poticanje prodaje. I, nažalost, način kako radi marketing u medicini, radi na način da se financiraju određeni lobisti, određeni edukatori i, nažalost, ja osobno mislim da je ovo samo bilo pitanje profita i ogromne zarade. Znači, kad neko zaradi, znači u dvije godine bit će to barem 50-60 milijardi eura profita, on može izlobirati u 2-3 centra da se nametne cijepljenje i djeci i mladima. To nije išlo jednostavno, ali ako ste pratili, recimo, u Americi, prije odluke o obaveznom cijepljenju određenih kategorija su dali ostavke vodeći ljudi tijela koje donosi odluke. I u Engleskoj i u Njemačkoj su tijela koja donose odluke prvo odbijala cijepljenje djece, nakon nekoliko mjeseci oni bi prihvatili cijepljenje djece. Da, u međuvremenu se nisu pojavili znanstveni argumenti koji bi rekli da djecu treba cijepiti. Mi nismo ništa dobili cijepljenje djece. Dakle, evo, ne volim pitati osobno jer imate djecu, ali načelno, dakle, nema nikakve potrebe cijepiti djecu, pa ni mlade. Do koje granice bi vi to postavili, recimo godine, ono općenito, teško je generalizirati, nego onako, recimo. Znači, jako je teško dati bilo koju granicu i ja mislim da nitko ne zna i nitko nema pravo drugima nešto nametati. Mi znamo da je kontinuitet rizika sa godinama raste. Znači, stariji od, ne znam, 80 imaju nekoliko tisuća puta veći rizik nego zdravi mladi. Ja mislim da je najvažnije bilo, šta bi bio pravi pristup, da su jednostavno ljudima izneseni podaci i rekli morate svaki donijeti odluku
za sebe. Stariji su rizični, mlađi su manje rizični. Ako želite cijepiti, možete se cijepiti. Ja sam čak i svojim prijateljima rekao, ako će vam cijepljenje djece olakšati njihov život, pa neka se cijepe. Znači, rizik na razini pojedinca je vrlo mali. Rizik na razini populacije je velik. Znači, bilo tko donese obavezu cijepljenja djece, zna da će određeni postotak, koji nije zanemariv, nakon boostera to ide čak do 1 na 1000, 1 na 1500 mladih muškaraca će razviti miokarditis, koji uopće nije benigan. Tako da nametanje cijepljenja drugim je pogreška. Donijeti odluku, svi stari rizični će se cijepiti, time smanjiti rizik, je dobar. Često me ljudi pitaju kako mogu reći da cijepljenje nije dobro za mlade, je dobro za stare. Ono je jednako, podjednako rizično za mlade i stare, ali stari imaju vrlo veliki rizik teškog oblika COVID-a. Mislim, vrlo veliki. 90% i najstarijih će se oporaviti. Ali opet, mi imamo 1000 umrlih. I u Hrvatskoj, i u BiH imamo 1000 ljudi koje je virus ubio. I većina njih ne bi umrla da se cijepila. Znači, cijepljenje starih i rizičnih je sigurno nešto što je dobro. Nametanje cijepljenja, bilo kome, čak i starima i rizičnima, nametanje cijepljenja je pogrešno. Jer svako mora imati mogućnost donijeti odluku za sebe da li će preuzeti rizik virusa ili će preuzeti rizik cijepljenja. Da, evo sad ste baš ono izgovorili stvari o kojima se gotovo nije smjelo ni raspravljati. Evo znam i osobno sa grupom ljudi, vodili smo jednu, recimo takvu kampanju za slobodu savjesti i slobodnu odluku, slobodnu volju. Da čovjek zbilja može odlučiti slobodno što će učiniti. Ali se najedanput vršio takav pritisak na one koji su tražili ništa drugo nego slobodu. Dakle, nevjerojatno. Ja ne znam kad prođe profesore Lauc određeni broj godina, hoće li se ti ljudi sramiti ili će se i dalje uvjeravati da su oni u tom trenutku dobro postupali? Ima li oni koji se posipaju pepelom ili ih vi susrećete? Znači, jako je teško tu biti dediciran. Jer s jedne strane, pokret koji promiče slobodu odlučivanja, zapravo na taj način se jako protivi cijepljenju općenito. I često se zloupotrebljava taj pojam slobode. I s druge strane, država ima obavezu provesti određenu razinu edukacije i objasniti ljudima šta je važno, šta nije važno. S druge strane, u ovoj situaciji je to jako zloupotrebljeno. Znači, jako su cenzurirani javni nastupi. Mene su doslovno proglašavali herojem antivaksera, iako sam se ja osobno cijepio. Ja ću uvijek reći da je cijepljenje dobro za stare i rizične. Ali već time što kažem da ne treba cijepiti djecu, mlade i one koji su preboljeli, mene proglašavaju antivakserom, cenzuriraju me, brišu mi objave. Da. To znači, dok 100% niste prihvatili njihovu agendu, problem. Ma ja ne bih to zvao njihovom agendom. Ja bih to zvao doslovno marketingom financiranim iz strane proizvođača cjepiva koji su kroz medije, kroz društvene mreže maksimalizirali svoj profit i suprimirali sve koji su ugrožavali njihov profit. Ja ne vjerujem ni u kakvu zavjeru cijepljenja, u nekakvo trovanje, grafene, šta se već sve piše o tome. Čipove se spominjalo, čipiranje i te. Točno. Ono što ću ja reći, da postoji problem da cijepivo nije savršeno. Postoji problem da kad god nešto radite u ogromnim količinama, cijepivo se proizvodi na granici sposobnosti proizvodnje, događaju se i pogreške. I znamo da postoje određene šarže cijepeva koje su bile povlačene zbog problema u proizvodnji, zbog nekih štetnih stvari. Da, naravno jasno, da Zeneka je povlačila, pa su Moderna imala problem, smrtni slučajevi i tako. Znači, postoje dve različite stvari. Jedno je problem u proizvodnji. Znači, šta god da radite, ako sad pokušate raditi 10 puta više toga, radit ćete pogreške. I drugo, postoje inherentni rizici ovih cijepiva. Ovo vektorska mRNA cijepiva nisu potpuno benigna, ona kodiraju za aktivni S-glikoprotein koji ima određene funkcije koji može, doslovno može napraviti štetu u određenim ljudima.
Tako da nitko ne može govoriti da su cjepiva potpuno bezopasna, ali isto tako ne treba govoriti da su cjepiva nešto što je ono za ubijanje ljudi. Ne, cjepiva su manje rizična od virusa. Virus je ono što je opasno. Mi smo pokušali napraviti, mi kao znanstvena zajednica, cjepiva koja su manje opasna od virusa, a štite od virusa. Samo što je problem ako neko odluči vas natjerati da uzmete cjepivo, a vi nećete. I da. Tu mislim da nema pravo država to nametati. Da, jesu li u biti COVID potvrde, sad je to jasno, ali eto pitam da čuje javnost, te COVID potvrde su biti bile prisilnice za cijepljenje, što drugo? Znači, to je uvijek, dakle, ne možemo dobiti COVID potvrdu, ne možemo ići na utakmicu, ne možemo na poštu, ne možemo prijeći granicu ako se nismo cijepili, ako nemamo COVID potvrdu ili ako eto nismo preboljeli ili se testirali na friško. Znači, to su otvoreno govorili brojni političari, da mi pomoću COVID potvrda pokušavamo ljude prisiliti na cijepljenje. I recimo, ideja da je za poštu uvedena COVID potvrda je bila, aha, kak ćemo stare dohvatiti, a stari moraju nekad u poštu, pa sad ćemo i za poštu staviti da treba COVID potvrda. Nažalost, to, zato kažem, to je bila najveća pogreška koju smo napravili, ja nisam mogao biti u tijelu koje stoji iza toga i zbog toga sam zapravo se ja razišao sa vladom. Da. Ajde kad govorimo o cjepivu, pa ćemo prijeći još na neke druge teme koje su značajne za naše društvo. Vi ste izjavili jedan put, cijepljenje onih koji su preboljeli COVID je velika prijevara. Znamo da se kao naime i premijer Andrej Plenković cijepio, premda je prebolio sad. Ne želim ja ulaziti u kalkulacije je li se cijepio ispravnim cijepivom ili nije, ili je to bio placebo, to ćemo prepustiti drugima. Ali kažete, dakle, oni koji su preboljeli, nema nikakve potrebe uzimati cijepivo. Ja sam se cijepio nakon što sam prebolio. A zašto? Zato što su istraživanja koja su prva izlazila van, a njih su zapravo sponzorirali proizvođači cjepiva, pokazala da cjepiva u biti bolje štite nego preboljevanje. Ono što je problem kod tih istraživanja, ona nisu bila istinita. Znači, ona su bila praktično namještena od proizvođača cjepiva. Znači li to da ste i vi bili nasanjkani kao veliki znanstvenik, čitali ste lažne znanstvene članke koji su bili fabricirani, vjerojatno od tog novca koji je zarada priskrbila. To je nevjerojatno. Dakle, vi ste prevareni kao znanstvenik, cijepili ste se, iako ste preboljeli i sad znate da je to bila pogriješka. Znači ovako, to je bilo suvišno. Ja sebi nisam napravio nekakvu štetu time što sam se cijepio i većina ljudi koji se cijepila si ne napravi nikakvu štetu. Znači, ne bi to nazvao pogreškom, ja bi to rekao da je to nešto za šta nisu postojali valjani znanstveni argumenti, točnije te studije koje su to pokazivale nisu bile točne. A u znanosti to nije rijetko. Znači, vrlo često se dogodi da tek nakon velikog broja studija zaključimo šta je stvarno istina. Tako da, ja ne bih rekao da je mene neko nasanjkao. Mi smo jednostavno, u tom trenutku smo mislili krivo. Znači, neko vrijeme su ljudi mislili da sunce kruži oko zemlje. Zato što je to bilo očito, gledaš u nebo i vidiš sunce ide u krug. Kasnije smo naučili da to nije tako. Isto tako, neko vrijeme smo mislili da je stvarno potrebno cijepiti ljude i nakon što prebole, kasnije nove studije su pokazale da to nije istina. Znači, one prve studije, da li su one bile namjerno fabricirane ili su one bile pogrešne, ja ne znam. Ali u tom trenutku to je bilo neistinito. Već davno znamo da nije tako. Znači, mi više od godinu dana imamo uvjerljive podatke da oni koji prebole su bolje zaštićeni od cijepljenih. A mi još uvijek cijepljenje priznajemo kao važnije od preboljevanja. I to je isključivo... Kako je moguće da se ne progleda kad se vide te očite stvari? Ili se to ne želi zapravo jedan put kapitulirati? Ja imam nekad dojam, ovi koji su uvodili mjere, pričali nam tu priču o cijepljenju i onih koji su preboljeli, pa booster doze, kao da nemaju sad snage na dan put reći sve je bila laž ili car je gol. Znači, ja sam osobno sudjelovao u jednoj raspravi prošlog ljeta, gdje sam pokazao vrlo jasne argumente da mjere ne rade. Znači, da nitko na ovoj planeti nije mjerama uspio postići značajan efekt. Znači, mjere su smanjile smrtnost za 0,2% ili nešto tako.
Odgovor na to je bio, pa kako da sada ljudima kažemo da mjere nisu važne kada im godinu i nešto govorimo da su one jako važne. Znači, veliki je problem taj što oni koji su nam nametali mjere ne mogu priznati da je to bilo pogrešno. I što su te mjere bile jače, ti ljudi teže mogu to prihvatiti. Recimo, u Kini će biti najteže donijeti odluku ne trebamo provoditi mjere. Određene vlade tipa Engleske su to hrabro donijele. Rekli su gotovo, nikakve više mjere nećemo imati. Veći broj zemalja u Europi je to napravio, mi smo tu previše oprezni u ovom trenutku. I da, ja moram priznati kad gledam na televiziji da neko govori o mjerama, o tome da može biti 50 ljudi, 100 ljudi, 2 metra razmaka, metar i pola razmaka, ono, smiješno mi je. Da. Znam da niste psiholog ni psihijatar kao ni ja, ali ne treba nam puno pameti da zaključimo da su mnogi u tom širenju straha. Dnevnici su počinjali toliko mrtvih, toliko hospitaliziranih, toliko na respiratoru, prikazuju se lijesovi, vreće sa mrtvacima. Mnogi su emotivno i psihički stradali, o tome je govorio i liječnik Vukušić, Herman, čini mi se, da su to možda veće posljedice. Naravno, smrt se ne može ničim usporediti, koji je izgubio svoje najmilije, o tome ne treba ni razgovarati, ali mnogi su zapravo usred tog sijanja straha i nemira i zabrane hodanja doživjeli moralni, duhovni, emotivni, psihički fijasko. Ne samo psihički, već i zdravstveni i sve druge. Znači, ja od početka govorim da će mjere ubiti više ljudi nego što će ih ubiti virus. Znači, mi smo ubili jako puno ljudi time što smo otežali ulazak u bolnički sustav. Znači, ljudi ne bi dobili na vrijeme skrb nakon srčanog udara, moždanog udara, karcinome nismo na vrijeme dijagnosticirali, puno smo ljudi ubili. Stres izravno inaktivira imunni sustav. Znači, kad se bojite, vaš imunni sustav se gasi, što znači da ste podložni i infektivnim bolestima, znači virusima, bakterijama, ali jednako tako i tumorima. Jednako tako kardiovaskularnim bolestima. Znači, nažalost, stres je najveći ubojica. Čovjek od straha može umrijeti. Znači, ako se dovoljno uplašite, doslovno možete umrijeti. Nažalost, na taj način smo jako puno ljudi i učinili bolesnim, i doslovno ubrzali njihovu smrt. To je bila velika pogreška i ja se nadam da će to stati. Mada sad ljude plašimo sa bombama, što je još gore. Mi se sad bojimo da će nas neko bombardirati. Da, je li to bila samo pogreška ili je to bila strategija? Jer smo govorili o pandemijskom marketingu, dakle zastrašivanje, je li samo na spontana pogreška ili je strategija to bila ili to bio plan? Znači, to je bila strateška odluka. Znači, vlade su donijele stratešku odluku da idu uplašiti ljude kako bi se počeli odgovornije ponašati početkom pandemije. A nakon toga se to nastavilo kotrljati i onda smo od faze da su svi ignorirali virus, kad još nismo znali ništa o njemu, sad smo došli u fazu da se ljudi previše boje virusa, da se boje više ovog virusa nego tumora, da se boje ovog virusa, a ne nekog drugog virusa. Znači, danas ako ste bolesni, ako imate COVID, ne smijete nikamo. Ako imate bilo koju drugu virozu, možete gdje god hoćete. A taj drugi virus može biti jednako ili opasniji od COVID-a. Da, a osim toga, meni je bilo čudno kao laiku na tom području, znam Hipokratova prisega kaže da treba čuvati tajnu o pacijentu, ne mora svak znati od čega netko boluje, a ne, mi smo zapravo doveli kamere u bolnice, prikazivali smo pacijente, prikazivali njihove muke i tragedije, ja ne znam može li itko za to odgovarati, jer to je zapravo kršenje osnovnog liječničkog načela, čuvanje tajne o pacijentu. Ma to je bilo svega. Znači, neki od tih snimaka su zapravo bili namješteni. I onda kasnije vidite na internetu da je isti čovjek bio bolestan u 5 različitih država, zato što su htjeli zaštititi prave pacijente. Ali taj dio, ja mislim, ja ne bih inzistirao na prevelikom traženju krivaca, odgovornosti. Ja vjerujem da je velika većina pogrešaka bila doslovno pogreška. Ja mislim da imamo jedan veliki problem, a to su profiteri. Znači, oni koji su profitirali u pandemiju, koji su zbog
vlastitog profita žrtvovali sve nas druge. I imamo problem političara koji ovo zloupotrebljavaju kao vanjskog neprijatelja. Znači, političar uvijek želi imati vanjskog neprijatelja. Kod nas uvijek bilo pred izbore Savudrijska vala, ploča u Vukovaru, problemi neki drugi. Danas više toga nema, izvlačite virus, izvlačite šta god treba. I nažalost, puno političara je zloupotrijebilo pandemiju za svoje osobne ciljeve. I to je ono što mislim da treba tražiti i kažnjavati. A ove pogreške koje su bile više manje iskrene, ja mislim da ih treba oprostiti. Naravno, ako je čovjek spreman priznati tu pogrešku. Ako neko kontinuirano dalje tvrdi i tvrdi, onda se mora pitati zašto to radi. Da, to je problem što se ustraje. Ustraje se zapravo u tome. Ja mislim da nikav nije problem reći, evo, ljudi moji, nismo znali, bili smo zatečeni, ispričavamo se, žao nam je. Ali možda se ljudi boje to priznati, jer možda će se ipak nekada pokrenuti sudski procesi protiv određenih osoba. Može li se uopće o tome govoriti u ovom našem okruženju? Ja ne vjerujem našem pravosuđu, mislim ne vjerujem. Naše pravosuđe nije dovoljno učinkovito da probleme riješi u realnom vremenu kad to još ima nekakvo značenje. I ja mislim da nije toliki problem priznati ako ne postoji skrivena namjera, ako ne postoji skriveni interes. Ja mislim da oni koji još uvijek ne žele neke stvari priznati, da doslovno odrađuju nešto za šta su plaćeni. I to je ono što mislim da treba identificirati, jer postoji nešto što je legitiman profit. Znači, ako se, ne znam, pojavi problem, vi ponudite rješenje problemu, to ste legitimno zaradili. Ali ako iskorištavate nekakav svoj javni položaj, svoju odgovornost koju vam je netko delegirao, da donesete odluku koja će vama ili onima koji su s vama povezani osigurati profit, onda je kriminal. I to je ono što moramo tražiti. Da, i kako ćemo mi vratiti uopćenito u društvu, jer moramo misliti na dobro ljudi, kako vratiti iznova povjerenje pa i u mnoge liječnike, u znanstvenike nadasve? Evo, znamo da se, možemo reći, gotovo kompromitirao i uvaženi znanstvenik Đikić, koji evo i sada ponovno najavljuje nekakve nove valove u 9. mjesecu i tako dalje. Teško će tim ljudima biti vratiti povjerenje i onaj ugled koji su oni imali, jer ipak su ljudi, htjeli, ne htjeli, progledali. Mediji nisu mogli zaposjesti sve umove. To, nažalost, nećemo moći. Te se stvari izgube za generaciju ili za više od čitave generacije. I recimo, ono što mene zastrašuje i na što sam od početka upozoravao, znači, nametanje ovog jednog cjepiva je dovelo do otpora prema svim cjepivima. Da. I sada više ljudi ne žele cijepiti djecu ni onim provjerenim cjepivima koje su stvarno korisne. Mi ćemo imati epidemiju ospica. Imat ćemo druge probleme koji su prouzrokovani realno gladi za ogromnim profitom malog broja ljudi. I to je strašno. I to da smo izgubili ugled kao znanost, jesmo. Znači, ne samo znanost, strukture države, struka, općenito su ljudi postali nepovjerljivi prema bilo čemu, jer vidjeli smo šta se sve događalo i da, to ne znam kako ćemo to popraviti. Da, bit će teško. Ajde, nešto ću vas sada još pitati pa ćemo pomalo privoditi kraju. Čitao sam nešto o vama pripremajući za ovu emisiju, eto, doznali smo kako ste bili nadaren i đak i student i tako dalje. Rekli ste sami za sebe da ste štreber u tom smislu. Na fakultetu su vam bile ocjene 4,97, je li to tako? Tak nešto, da. Kako je biti štreber? Dobio tu i tamo neku četvorku. Dobro. E sad, na jedan put ste negdje izjavili u nekom gostovanju u emisiji, vi kažete: poteškoće su sljedeće, kod nas nema sustavne selekcije najboljih. U posljednjih 20 godina više od 90% ljudi koji su došli na fakultete su sada sveučilišni profesori, dok je to u svijetu 5 do 10%. To znači da vi izgovarate stvar koja će opet vama steći neprijatelje, jer u biti ti profesori na fakultetima svi su docenti, redoviti profesori, a u biti su podkapacitirani, budimo realni. Znači, veliki problem koji mi imamo u društvu
je da mi ne znamo razlikovati one koji dobro i kvalitetno rade od onih koji ne rade. I to je na svim razinama. To je u bolnicama, to je na fakultetima, to je u bilo kojem dijelu javnog sektora. I da, nažalost, na fakultetima smo primili jako puno krivih ljudi. A ti krivi ljudi sada uče našu djecu na način koji nije dobar. I tu isto ne vidim rješenje. Mladi ljudi imaju rješenje. Mladi ljudi uzmu kofer i odu negdje drugdje. Da, tragično. Moje dvoje djece je studiralo vani. I studirali su vani zato što su tamo bolja sveučilišta. I ovi mlađi će vjerojatno... Jesu se vratili u Hrvatsku? Jedan se vratio, druga se nije vratila. Ajde, 50% je dobro. Da, da, je. Tako da, mislim, teško mi je biti negativan, jer s druge strane ja vidim baš kroz svoju djecu kako stvari idu naprijed, kako oni uspješno nešto rade, oni su svi uspješni u svom poslu, trenutno barem ovi veliki. Ali je činjenica da bi mi kao društvo trebali bolje. To znači meritokracija nam treba, krivi ljudi na krivom mjestu. To je dovelo do toga što smo mi korumpirani i mito vlada i nepotizam i politička podobnost i tu ne može znanost disati. Ne može i mislim, s jedne strane znanost je globalna. Tako da mi koji radimo znanost u Hrvatskoj na kvalitetan način ne radimo i u Hrvatskoj. Znači većina financiranja mog laboratorija ne dolazi iz Hrvatske, nas ne ocjenjuju ljudi lokalno. Zato ja nemam problema reći svakome što mislim o njemu, jer ja znam da ja o njemu ne ovisim. Da, dok da. Većina ljudi u sveučilištu jedni od drugima ovise i neće se zamjerati, nikad neće ništa reći. Da, zato kažemo da imamo ušutkane pod navodnicima intelektualce. Da. Pitanje je koliko su intelektualci ako sebi dopuštaju biti ušutkani. Da. Nije to naš samo hrvatski problem. Znači ja sam nedavno, ima već dosta godina, slušao predsjednika je Švicarske znanstvene fondacije koji je iste te probleme koje postoje u Hrvatskoj prikazao kao probleme u Europi. Zanimljivo. Znači, cijela naša Europa ima sličan problem s akademskom zajednicom. Amerikanci su tu puno učinkovitiji, ali opet ne zaboravite da od američkih sveučilišta velika većina su jednako loši kao naši ili još lošiji. Ali oni znaju razlikovati jako loša, prosječna i vrhunska sveučilišta. Znači imate u Americi vrhunska sveučilišta koja su svjetlosne godine daleko od nas, ali imate puno onih koji su lošija od naših. A naša su sva u Europi nekakav mišung, par ljudi koji vrijede i ljudi koji ne vrijede i tako. Da, u konačnici svatko donese papir i kaže ja imam diplomu, a mi ne, zapravo još uvijek ne vrednujemo znanja. Premda kad u konačnici dođemo, ljudi ipak traže ljude koji znaju, oni će uspjeti jer dolazi vrijeme kad se raspoznaje tko je zapravo fake, a tko je autentičan. Da, da, to se jako mijenja. Da, pogotovo mladi ljudi na internetu mogu naći sve informacije, sve znanje koje im treba. I oni danas uče učiti na načine kako mi ne znamo naučiti. Mene fascinira kako ovi mali klinci koji su još tinejdžeri, odu na internet i nauče sve što im treba. Tako da ova naša formalna obrazovanja neće više biti toliko važna u budućnosti. Zapravo danas ja ne znam čemu uopće trebam učiti moje studente, jer ne znam šta će za 20 godina raditi roboti, a šta će raditi oni. I koje uopće znanja nam trebaju. Tako da mislim da je najvažnije razvijati nekakve vještine, sposobnosti stjecanja znanja, postavljanja pitanja, propitkivanja. To je ono što je najvažnije. A memorirati... Brze prilagodbe. Nama nedostaje brza prilagodba vremenu. Znači, to je to. Propitkivanje situacije, postavljanje pravih pitanja, traženje odgovora, pronalazak rješenja. To je ono što će ljudi morati raditi u budućnosti. A biti enciklopedija, to više ne služi ničem, jer kliknete u Google i svaki podatak ćete naći. Da. Evo, naš sugovornik, uvaženi profesor, redoviti profesor na sveučilištu, poduzetnik, dr. Gordan Lauc. Gospodine Lauc, evo, rekli ste da se osjećate osjećaninom.
Hrvatom, dakle iz Slavonije, ali vaš otac je podrijetlom iz Hercegovine, čini mi se iz Studenaca, jer nećete vjerovati, dragi naši gledatelji i slušatelji, prije možda 10-12 godina vaš otac je bio gost u moje emisiji, to uživo je bio u Međugorju u našem studiju, vaš otac pokojni Ante, divni čovjek. Što ste baštinili od roditelja? Je li majka vaša podrijetlom iz Hercegovine ili je samo otac? Nije, samo je tata, mama je porijeklom iz Zagreba, a u Osijeku sam odrastao. Imam još obitelji u Studencima, znači preko brda od vas u Međugorju. Volim otići tamo, drag mi je taj kraj. Šteta što je sad granica među nama, pa neke stvari malo komplicira, ali nadam se da će to se maknuti u nekom trenutku. Od tate, mislim da sam najviše naučio vrijednost slobode. Znači da je to nešto što zapravo čovjek ne zna cijeniti dok ju ne izgubi. A kako je tata stalno to spominjao i naglašavao i kroz odgoj i... Tako da ja moram priznati da se ja jako trudim i svoje djeci i svojim mladim kolegama dati što više slobode, što manje nekakvog nametanja autoriteta po položaju i raspravi, istraživanju. Meni je znači od najranijeg djetinjstva nekakva akademska karijera bila nešto što sam znao da idem tamo jer sam gledao način kako mi tata zapravo funkcionira i kako je to jedan drugačiji pristup na svijet, jedna velika privilegija ostati dijete do kraja života. Većina ljudi to izgubi, većina ljudi izgubi tu radoznalost za nešto, pokušavaju shvatiti, otkriti, riješiti. A to je meni nekako normalno iz obitelji. Eto, radujemo se vašem dolasku i u Hercegovinu, pa ćete onda baš biti u našem studiju, a sada pravimo ovu emisiju na drugi način, tehnologija nam je to omogućila da se možemo i čuti i vidjeti. Evo, gospodine Laud, za kraj, jednu poruku nade, što će biti? Kako vi vidite razvoj oko priče, oko pandemije, ovog virusa? Možemo li reći da će to postati jedna normalna priča gdje će ljudi kao prehladu to doživljavati ili kao neku običnu gripu i da ćemo ići naprijed bez ovih ucjena o cijepljenju, o COVID potvrdama, o tom kapitalu koji nas želi prisiliti, misliti ono što oni hoće? Evo, vidite li vi ipak svjetlo, što se kaže, otrcano na kraju tunela? Znači, što se virusa tiče? Da. Praktično od proljeća prošle godine. On je jedan od virusa koji napada čovjeka. Mi imamo 4 druga koronavirusa, mi imamo stotine virusa. Znači, istraživanja prije pandemije pokazala su da u svakom trenutku između 15 do 40% ljudi ima neki od respiratornih virusa u nosu. Znači, kad bi sad uzeli nos od 10 ljudi, kod njih 3-4 bi našli neke viruse. Ovaj virus jednostavno treba početi ignorirati. Ignorirati na način da ga tretiramo jednako kao i sve druge viruse. Recimo, od zadnjih tjedana Zagrebom se širi jedan drugi virus koji trenutno ima puno teže simptome nego što ima ovaj virus. U Engleskoj kažu da većina ljudi koji su prehlađeni imaju omikron. Znači, jednostavno ovaj virus treba prestati brojati, treba prestati gledati, da neki ljudi će biti teško bolesni od ovog virusa i od nekog drugog virusa. Najviše što možemo napraviti je brinuti se za vlastito zdravlje. Zdravo se hraniti, umjereno vježbati, ne biti pod stresom, to je jedna od najvažnijih stvari, redovito spavati, to je ono što možemo napraviti. Možemo živjeti na što normalniji i zdraviji način i prestati paničariti oko jednog od stotina virusa. Jer ako ćemo nastaviti tako, hoćemo sad za svaku gripu zatvarati državu, hoćemo stalno hodati sa maskama, hoćemo djeci onemogućiti komunikaciju normalno. Jednostavno, to treba prestati. Evo, nadamo se da će tako ljudi prihvatiti, da prestanu ta obilježavanja ljudi koji dobiju virus kao da su nepoželjni u društvu, treba i oni živjeti. Evo, gospodine Lauc, hvala vam. Znam da ste u mnogim poslovima, izdvojili ste vrijeme za našu emisiju uslijed vaših obveza. Kad vam počinje, kad završava dan?
postoji li ta satnica neka? Pa ja se trudim spavat oko 8 sati, a prvo što kad se probudim čitam mailove, zadnje prije no što zaspem čitam mailove, tako da između da. Radim. Evo, hvala vam lijepa i nadati se da ćete sići s medijske scene zbog ovog virusa, a da ćete biti sve više u javnosti zbog slobode govora, zbog vašeg profesorskog znanja, zbog vašeg uspješnog i ekonomskog poslovanja, što treba našem društvu. Hvala na pozivu. Svako vam dobro. Dragi slušatelji, bila je ovo još jedna emisija Agape, program Radio Postaje Mir Međugorje i YouTube kanal Agape RTV. Ovo što ste čuli u ovoj emisiji zasigurno drugdje nećete moći čuti, jer smo čuli iz odgovora doktora Lauca kako je sve potplaćeno i kupljeno. Interes i lobiji vladaju. Kad nam to kaže vrhunski znanstvenik koji je izbliza to mogao promatrati, onda nemamo razloga ne vjerovati toj priči. Radujemo se da smo za vas još jedanput u emisiji Agape mogli prenijeti ono što drugdje rijetko ili nikako nemate mogućnost čuti. Hvala lijepa gospodinu Laucu, a vama preporučamo ovu emisiju kao i sve druge naše emisije. Možete dijeliti drugima da i oni čuju. Jednostavno se pretplatite na YouTube kanal Agape RTV, sve je besplatno, i drugima porukom pošaljete naše emisije. Ovu emisiju za vas je uredio i vodio fra Mario Knezović. Do idućeg puta, mir vam i dobro. I ne bojte se. Ne bojte se i ne dopustite da vam itko utjera strah u kosti i da vam uzme glas savjesti i vašu slobodu. Do idućeg puta, do gledanja i do slušanja.